i lijep pozdrav svima na znači novom klipu. Danas želim da govorim na temu kako da jednostavno nikada ne budete imali pokvaren zub, odnosno da vas nikada zub ne zaboli, pogotovo ako imate strah od stomatologa. Prije nego što počnem klip i počnem objašnjavati na koji način da to uspijete, da vas upoznam sa nekim stvarima koji sam ili kroz koje sam ja naučio da bi uopće to bilo funkcionalno. Istina je ta da sam posljednji put popravljao zub čak 2012. godine, što znači da je prošlo 8 godina kako sam zadnji put bio kod zubara. I ne kažem da možda imam savršene zube, postoji tu neki manji karijes koji je, kako bih rekao, i dalje problem, međutim to se da vrlo riješiti, ali ono što je suština da nemam teško pokvarene zube. Kako sam do toga uspio? Te zadnje godine kada sam zapravo sređivao sve svoje zube, kada sam uklanjao sve moguće nedostatke koji su bile njima, ti manji karijes i pokvarene ako sam imao, moja tadašnja doktorca mi je predložila da počnem koristiti zubni konac. Onog momenta kada sam zapravo to čuo, nisam to toliko ni usvojio, nego sam slučajno, nedugo nakon toga, vidio u jednoj radnji da postoji zubni konac i uzeo sam da probam. Suština je da u početku sam počeo koristiti zubni konac, da je bilo zapravo pomalo i neprijatno zbog toga što jednostavno nisam navikao i zbog toga što je se to mjesto između zubi, kako bi rekao, nekako sraslo i bilo je teže da prolazi konac. Pogotovo što su kod mene zubi krupni i zbog toga je to teže biti. Međutim, kako sam bio uporan, ali ta upornost zaravno, ne kažem da sam konstantno to radio, nego povremeno kada mi naupadne ili kada čisto osjetim potrebu da to trebam uraditi, sam sebe navikao na to i da sam tek onda shvatio koliko je ljepši osjećaj kada se zubi očiste zubnim koncom u odnosu na kada i samo operite. Da biste zapravo dobili taj osjećaj, da biste to shvatili, naravno morate početi koristiti zubni konac. Neću reklamirati ni jedan zubni konac, znači bilo koji da uzmijete, za sasvim svejedno zbog toga što sam ja probao više nije i svaka je u suštini isti. Ne postoji razlika. Također, ako gledamo sa ekonomske strane, to nije jako skupa investicija, gotovo je nebitna u odnosu pogotovo na rezultat koji ima. Prvi konac koji sam uzeo mi je trajao sigurno jedno 4-5 godina. To znači da ga jednostavno nisam koristio često, ali bez obzira na to što ga nisam koristio često, zapravo je bilo jako efikasno i prošlo je to već 8 godina da nemam ni jedan pokvaren zvuk. Kad kažem pokvaren, mislim na te veće popravke ili nije me nikada u tom prethodnom periodu zub zapalio. Također, tu kada sam razgovarao sa doktorom, zapravo se nisam interesuo na koji se način koristi zubni konac, nego sam jednostavno sam nekako shvatio kako to funkcioniše i na koji način najbolje to funkcionira. Ono što je jako bitno, kako sam u onom klipu naveo, kako izbijeliti zube, da zapravo je suština u tome da operemo zube i da onu kaladont, onaj, jednostavno ne isprijemo da isprijemo zube pa da onda čistimo, nego jednostavno da isprijemo samo višak kaladonta pa da onda očistimo zube, kako ću vam demonstrirati u nastavku klipa, tek onda da kada očistimo zube koncem, da tek onda uzmemo i da isprijemo usta i da bi zapravo dobili pravi osjećaj svježine i tek pravi osjećaj čistoj vaše oralne higijene, odnosno vaših zuba. Korištenje tog zubnog konca, što se mene lično tiče, nije bilo redovno i nije čak što više bilo ni, kako bih rekao, sa nekim obavezama, nego jednostavno se to bilo kada mi naopadne. Po mojoj nekoj procjeni, najbolje korištenje možda bez da stvarate sebi neki pritisak u početku, da ga koristite jednom sedmično ili kada vam napadne, jer ja ga nisam koristio, ili rijetko kad sam koristio, više od jedan put sedmično. Što ne kažem, ako koristite više puta, da nećete imati bolje rezultate. Možda čak će vam se svidjeti da ćete jednostavno koristiti svaki put kada operite zube. I također sam osoba koja ne mogu reći za sebe da redovno, odnosno često operim zube. Kad kažem redovno često, to mislim na više puta na dan. Znači, moje pranje zuba je u danu jednom ili dva put maksimalno. To bi bilo ujutru i navečer. A dok je čišćenje mojih zuba koncem, u suštini se svodi na možda jednom sedmično, nekad čak možda i u dvije sedmice jednom, nekad možda u dva dana, dva puta, nije ni bitno, nego jednostavno sam sad stvorio tu naviku korištenja konca i zapravo sam shvatio kolika je njegova efikasnost nakon ovog već 8 godina, kada zapravo ne znam kako je kada vas zaboli zub, odnosno ne znam ja, mislim da znate vi. Svakako, ako ste jedna od osoba koja se boji stomatologa, tu će vam jako biti dobar savjet da počnete koristiti, zbog toga što gotovo sigurno nećete osjećati bol, jer svi ti, kako bi rekao, veći bolovi zuba se zapravo desi kada vam se zub pokvari na mjestima kojima ne može vaša četkica da dobri. I vrlo rijetko će se to desiti na mjestima gdje je zub otvoren, odnosno na vrhu zuba, neće se desiti to između zuba. A zapravo taj konac i služi da bi se očistilo to što je između zuba gdje četkica ne može to osmatiti. Sada ću vam u time lapse demonstrirati zapravo kako je, na koji način ja perim zube.
Također ono što vam niko neće reći da reklame jednostavno vam tjeraju ili kako rekao stimulišu da stavljate kaladon preko cijele četice, što je zapravo samo marketinški trik i da apsolutno nema nikakve veze sa efikasnošću. Količina kaladonta zapravo ne ovisi koliko će vaš zub biti opran ili kako će kvalitetno biti opran, nego su zapravo dovoljno i vrlo mali da stavite. Ne znači da trebate štijeti na kaladontu, ali čisto govorim informativno da reklama uvijek i nije ono što vam u stvarnosti treba. To je kao recimo reklama za žvake, gdje u reklami koristi dvije žvake, a vi u većini slučajeva svi koristimo samo jednu. To je klasičan primjer. Svaka za opravo zube, potrebno je samo više kaladonta izbaciti iz usta, ništa više od toga. I vidite, sada mi je ostalo u zubima kaladonta i sada je potrebno samo da uzmem konac. Naravno, kako vama najlakše, tu je najlakše da uzmete što veće, otkinete i namotate na dva prsta i tu je to, vrijeme za čišćenje. Tek sada kada sam očišao zube konce, tek onda mogu zaprati usta. I to je to što se tiče, vidite, vrlo jednostavno, zapravo ne treba vam puno vremena, sve stvar navike da sebe naviknete na taj način da čistite zube. Toliko u ovom klipu, vama hvala na gledanju, nadam se da ćete usvojiti ovaj savjet i mi se vidimo u nekim narednih klipova, pretplatite se na kanal, klikite like pa se vidimo. Lijep pozdrav!